Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije, večera se izdvaja. Predsjednik HSS-a Branko Hrg pozvao premijera Zorana Milanovića da pomogne hrvatskom selu onako kako je pokušao pomoći zdravstvu te znanosti i obrazovanju, a to znači hitno smijeniti štetnog ministra Jakovinu. Za neki godišnji odmor za lopove vrijeme za krađu. Policija poziva građane da ne ostavljaju vrijedniju imovinu, nakit i ušteđevinu u domovima, ali i susjede ili rodbinu zamole da redovitim obilascima preveniraju krađu. U Osijeku održano međunarodno natjecanje u slaganju Rubikove kocke. U vrijeme moderne tehnologije zanimljiva kocka okupila entuzijaste iz nekoliko europskih zemalja. Predsjednik Hrvatske seljačke stranke Branko Hrg danas je u Osijeku pozvao premijera Zorana Milanovića da hitno smijeni ministra poljoprivrede Tihomira Jakovinu, ocijenivši da se nakon zdravstva te obrazovanja uništava i treći stup hrvatskog društva, selo i proizvodnja hrane. U sve dosadašnje propuste Jakovine kao ministra poljoprivrede kap koja je prelila čašu je najnoviji potez slanje programa ruralnog razvoja Hrvatske Europskoj uniji u potpunoj tajnosti, iako o tom programu ovisi budućnost hrvatske poljoprivrede. HSS traži hitnu ostavku ministra poljoprivrede Tihomira Jakovine. Ostojić je uništio do kraja zdravstvo, Jovanović je napravio velike rane na sustavu obrazovanja i znanosti, to su dva stupa društva. Treći stup društva koji se sada uništava je selo, ruralni prostor i proizvodnja hrane. U sve dosadašnje propuste Jakovine kao ministra poljoprivrede kap koja je prelila čašu je najnoviji potez slanje programa ruralnog razvoja Hrvatske Europskoj uniji u potpunoj tajnosti, iako o tom programu ovisi budućnost hrvatske poljoprivrede. 2012. godine u 8. mjesecu smo tražili ostavku ministra Jakovine, za kojeg smo i onda shvatili, a danas smo se uvjerili da je problem i da ne zna kako izvest Ministarstvo poljoprivrede na pravi put. Program ruralnog razvoja poslan je bez javne rasprave prema HSS-u, puni nedostataka za koje se izravno može smatrati odgovoran Jakovina. Ako je potpredsjednik vlade Grčić zaboravio Pelješki most u programu koji je poslan u Europsku komisiju, što tek mislite što je zaboravio pod navodnicima najnesposobniji ministar u najnesposobnijoj hrvatskoj vladi od nastanka Hrvatske? Zbog svega Hrg smatra kako treba reagirati i premijer Milanović i to finalnim rezom u Ministarstvo poljoprivrede. Kako može naš premijer pomoći Hrvatskoj i hrvatskom selu i očuvanju hrvatskog sela? Vrlo jednostavno. Onako kako je pokušao pomoći znanosti i obrazovanju, onako kako je pokušao pomoći zdravstvu. Smijeniti pod hitno štetnog ministra Jakovinu. Predsjednik Hrvatskog seljačkog saveza Mijo Latin smatra da nema razloga za tajnost dva najvažnija dokumenta u hrvatskoj poljoprivredi, programu ruralnog razvoja i reformi zajedničke poljoprivredne politike, dokumentu koji će dugoročno prema HSS-u nanijeti štetu hrvatskom selu. S ovog mjesta pitamo zašto je to tako kad znademo da obavještajni podaci više nisu tajna u ovoj državi, da su ti podaci šuplji od švajcarskog sira, ali je izgleda za ovu vladu sve ono što se tiče poljoprivrede tajna. Platin je zaključio kako će reforma zajedničke poljoprivredne politike po Jakovininoj recepturi značiti da će veliki proizvođači biti još veći, a mali će s vremenom nestati. Sezona odlazaka na godišnje odmore i duljeg izbivanja građana iz njihovih domova ujedno je i sezona pojačanih aktivnosti provalnika. Iz godine u godinu policija poziva građane da ne ostavljaju vrijedniju imovinu poput nakita ili ušteđevine u domovima, ali da susjede ili rodbinu zamole da redovito obilaze njihove kuće, odnosno stanove, te tako preveniraju eventualnu prijevaru. Pojačane su tijekom ljetnih mjeseci i sitne krađe na kupalištima, posebice Copacabani, te stoga policija apelira na pojačan oprez i u tom dijelu.
Povratak s ljetovanja dovoljno je stresan sam po sebi, jer nakon dana odmora i opuštanja vraćamo se svakodnevnim radnim obvezama. Stoga valja pripaziti prilikom odlaska da si ne priuštimo još jedan stres i šok kada se vratimo. Provale, nažalost, nisu rijetkost, stoga kuće i stanove treba zaštititi. Molimo građane u onom trenutku kada namjeravaju otići iz stana, iz obiteljske kuće, da ključeve ne ostavljaju na nekakvim neprikladnim mjestima, ispod tepiha, negdje iza cvijeta, iza nekoga prostora, u nekom prostoru gdje provalnik može doći do toga. Iz razloga što nikad nije sigurno da neko nije pratio, da neko nije vidio, da netko nije uočio gdje su građani ostavili. Iako zvuči apsurdno, građani čak znaju ostaviti obavijesti o tome kada će se vratiti. Obavijestiti o odlasku treba samo rodbinu ili susjede kojima ćete ostaviti ključeve svog doma. Da susjedi pomalo ponekad povedu računa o njihovoj imovini, da pogledaju, da probaju da li se vrata otvaraju, ne otvaraju, da li je provaljeno, nije provaljeno. Jednostavno, jednom riječu, kao što čuvaju svoju imovinu, da tako čuvaju imovinu svojih susjeda, jer jedino tako možemo i na taj način možemo zaštititi i svoju i tuđu imovinu od samih provalnika. Jedna od zadaća susjeda trebala bi biti da vam s vremena na vrijeme isprazni poštanski sandučić. Jer i to je jedan znak da nisu kod kuće, pa će provalnik ovoga sebi naći zgodu i priliku kada će ući unutra. Treba voditi računa i treba znati da provalnik ne dolazi sada i sad čini kazneno djelo, nego on prati situaciju, prati kretanje osobe, pogotovo ako su to u pitanju starije osobe, i onda na taj način stvara se priliku i ulazi u obiteljske kuće i stanove. Jednako tako treba i paziti da u osobnim automobilima koji ostaju ne bude nikakvih vrijednih stvari zbog koji bi lopovi mogli obiti automobil. S druge strane, na krađe valja upozoriti i one koji ostaju u našem gradu i ljeto planiraju provesti na Kopiki ili nekom drugom kupalištu. Unatoč toga što postoje tamo određene sigurnosne službe koje promatraju i policijski službenici odlaze tamo povremeno u civilu, nalaze se tamo. Međutim, vrlo je važno da sami građani sebe zaštite, svoju imovinu zaštite, i vrlo je važno napomenuti da ne nose vrijedne stvari na kupanje. Poželjno je dakle ili ne nositi mobitele i veće količine novca na kupanje ili ne ostavljati stvari bez nadzora ni u jednom trenutku. Sezona sniženja u punom je jeku. Trgovci spuštanjem cijena nastoje rasprodati svu sezonsku robu i napraviti mjesta za nove kolekcije, a u Hrvatskoj se sezonska sniženja cijena poklopila s jednim poželjnim fenomenom. Naime, već peti mjesec za redom Zavod za statistiku bilježi pad cijena usluga i dobara. U Hrvatskoj se bilježi trend koji bi trebao ići na ruku potrošačima. Padaju cijene usluga i dobara, kažu podaci Državnog zavoda za statistiku. Navodi se kako su najviše pale cijene obuće i odjeće za skoro 5%. Ono što također nikad ranije nije zabilježeno sad se događa, a to je da cijene padaju već peti mjesec za redom. Onima koji nemaju, ta vijest neće biti važna. No ostali većini koju čine oni koji imaju jedva do prvog, to bi moglo biti korisno. Posebno kad od nižih cijena oduzmu još upala toliko, a to je ovih dana česta matematika s obzirom da je počela sezona sniženja. Čitala sam istraživanje o padu cijena i to se baš dobro sad poklopilo trenutno s ovim sniženjima. Trenutno je aktualan drugi val sniženja. Na prvi val koncem lipnja kupci suzdržanije reagiraju jer čekaju veća sniženja, ali sad u drugom valu, kada se cijene spuštaju i do 70%, puno lakše pronađu svoj interes. Što se tiče sezonskih sniženja, drugi dio isto sniženja je krenio. Može se još naći dosta toga i po brojevima, ima i sve po pristupačnim cijenama, tako da izbora ima. Prodavači su zadovoljni s pražnjenjem svojih polica, najčešće sve ide preko kartica i na obroke. No, prodavači su ovih dana bili u fokusu ne samo kupaca, već i velikog istraživanja agencije Herakle o kvaliteti usluge provedenoj u 6 zemalja regije. Hrvatski uslužitelji su na trećem mjestu, a koju bi im ocjenu dali kupci? Vaša ocjena za hrvatske trgovce? 4. Po sadašnje vrijeme se snizila. 3, 4. Koju ocjenu dajete hrvatskim trgovcima? Pa 3,5. Više onih neljubaznih. Koju ocjenu vi dajete hrvatskim trgovcima? 5. Korektni su svaki put kad dođem kad kupujem nešto. Tako da, 5 bi dao. Što se tiče ponašanja trgovaca prema kupcima, mogli bi možda biti malo ljubazniji, da više imaju s osmijehom da to rade, da nije sve po crti, da budu malo pristupačniji, da više se posvete mušterijama. I u tom se i krije poanta, kažu kupci. Nekad će ih više privući nenametljiv i sposoban prodavač i obrnuto.
Mnogi kupci bi voljeli vidjeti nasmiješanog trgovca, a i osmijeh kod nas trgovci često zaborave, pokazuju također istraživanja agencije Herakle, koja Hrvatsku smješta na 30. mjesto po upućenom osmijehu klijentu. Formula bi potom bila jednostavna. Cijene dolje, kutevi usana gore. Samo što malo trgovaca s obzirom na plaće ima volje da glumi lažno zadovoljstvo, pa im ne treba uvijek zamjeriti. Barem jednom u životu pokušali ste složiti Rubikovu kocku, no rijetki su u tome uspjeli. Akteri naše sljedeće priče Rubikovu kocku slažu kao od šale, natječu se i tko će brže složiti, a u Osijek su došli iz nekoliko europskih zemalja kako bi snagu uma i spretnost prstiju odmjerili na Croatian Openu 2014. međunarodnom natjecanju u slaganju Rubikove kocke. S 14 godina Renato iz Banja Luke stigao u Osijek samo zbog jednog razloga, brzog slaganja Rubikove kocke, koja ga je zainteresirala prije 2 godine. Naišao sam slučajno na internetu da počeo zainteresovan, pogledao video i počeo tako. Za koliko dugo ložiš kocku? Pa ispod 20 sekundi. Koliko dugo ti je trebalo da ta savladaš tu tehniku? Trebalo je možda mjesec dana dok sam naučio bilo kako složiti, onda sve brže i brže je vremenom uspjevalo. Renato je svoju sposobnost pokazao na Croatia Openu 2014. međunarodnom natjecanju u slaganju Rubikove kocke. Da Osijek bude grad domaćin, pobrinuo se Dominik. Nisam imao toliko hobija i onda sam vidio kako neki slažu tu kocku i mogu tako brzo, pa sam naučio tek složiti kocku. I onda kad sam vidio da to uopće nije toliko teško za složiti, pa sam naučio malo više algoritama i počeo sam brže slagat. I eto, prešlo je u glavni hobi koji imam. Kada je 1974. mađarski kipar i profesor arhitekture Erno Rubik izmislio trodimenzionalnu mehaničku igračku, vjerovatno nije ni sanjao da će biti proglašena igračkom godine u svijetu, što dokazuje i podatak da je do 2005. prodano preko 300 milijuna primjeraka ove igračke. Iako postoji oko 43 trilijuna kombinacija kocke, moguće je složiti ispod 30 poteza. Ne treba imati toliko znanja, samo neko malo logičko zaključivanje. Primjerice, kocka se može složiti većinom sama, jedino treba jedno možda 5 najviše algoritama da se složi cijela kocka. Znači, uopće nije toliko problem i ti algoritmi su super kratki i može svako naučiti koje su složiti. Koliko brzo mogu složiti kocku u Osijeku su pokazali uglavnom mlađi natjecatelji. Na ovom natjecanju u Osijeku će se okupiti oko 30 natjecatelja, što nije veliki broj, no za početak je jako dobro. Došli su nam natjecatelji iz nekoliko europskih zemalja i svi se dobro zabavljamo, pa ćemo i do godine organizirati ovo natjecanje. Natjecatelji svi znaju složiti kocku, a glavni je cilj to učiniti u što kraćem roku. Natjecanje je ovo za sve dobne kategorije. Veoma je ovo zanimljiva slagalica, posebice za mlade, jer oni vole boje i na neki način ih prisili da razmišljaju, da svu svoju pažnju usmjere na logično slaganje kocke. Zapravo se igrate, a na kraju postignete super rezultat, a sve možete naučiti i preko interneta. Upravo na internetu moguće je vidjeti i svjetski rekord. Trenutno je svjetski rekord 5,55 sekundi, a postigao ga je Australac Felix Zemdža i drugi natjecatelji mogu to učiniti oko 6 sekundi, a cijelo se vrijeme mjere i prosjeci slaganja. Da se hrvatski natjecatelji približe svjetskom rangu potrebno je, zaključuje Perk, što više ovakvih natjecanja. Beli Manastir već godinama u srpnju postaje odredište najboljih kuhara graha iz cijele regije. Tamošnja grahijada tijekom zadnjih 12 godina postala je prestižno mjesto natjecanja za sve majstore u toj vrsti kotlića. No osim u kotlićima, grah se na ovoj grahijadi kuha na jedinstven način u Hrvatskoj, a specifičan upravo za Baranju. Kuha se u zemljanim posudama uz otvorenu vatru i to bez miješanja. Na jednoj od najvećih regionalnih grahijada, na kojoj se zna okupiti i do 140 natjecatelja, jedan je kutak rezerviran za mnogima nepoznat način kuhanja graha. Grah je zapravo ovdje tradicionalno jelo. U Baranji dugi niz godina se kuha grah. U zadnje vrijeme sve više se kuha i u čupovima. I upravo je naglasak ove godine stavljen na čupove. Dakle, prezentacija graha u čupovima. Grah kao grah, on je sastojak samo jela. A bit priče zapravo što ide u taj grah. Tako da će ovi majstori kuhari stavljati čak i suhe štuke, bit će nogica svinjskih, bit će šunke, bit će kobasica, bit će svega. Dakle, grah je tema, a sve ostalo su varijacije na grah. No kako i rečeno, najzanimljiviji način kuhanja je u ovim zemljanim posudama, koje se drže uz samu vatru i u kojima grah vrije, ali bez zagaranja i bez miješanja. Ovo je tradicijski način kuhanja graha. Ovako se grah kuha malo duže, ali onako može se kuhati puno gušći, što je bitno.
ne može zagoriti u zemljanom loncu. Znači, kad se uopće se lonac ne okreće, znači uvijek kuha ovako s jedne strane, on sam sebe miješa. I sve što stavite, znači sve sastojke, znači, on mora da, kad se skuha, da kad stavite drvenu kuhaču, ona mora da stoji u njoj. To ne možete ni u jednom kotliću, ni u jednom loncu kod kuće napraviti. Znači, samo u ovakvom loncu. Isto tako kuhali su ovdje danas grah članovi udruge Šokaca pristigli iz mađarskog Mohača. Ovako kuhan grah i njima je najdraži, a smatraju da osim lonca i ne traži neke posebne uvjete. Može svako kuvat, mora da ima takav prisni lonac koji se tako stavlja kraj vatre. Jer samo sa jedne strane dobije vatru, sa druge strane sasvim se može uhvatiti, nije vruće, ono toplo samo. I koliko traje kuhanje? Pa sat vremena dok vrije i onda jedno dva i pol sata treba još. Odvisi kakvo meso imamo i kakvo graha. A ovdje su imali svi isti grah. Za to i neke druge potrebe pobrinuli su se naravno organizatori. Osiguran je kilogram graha, 2,5 kg suhog mesa, a sve ostalo mogu donijeti sami normalno. U kotizaciju ide i stol za 8 osoba, jedno parking mjesto, suncobran i puno druženja. Na ovaj način ujedno su promovirane tradicijske vrijednosti ovoga kraja, jer običaj kuhanja graha u zemljanim loncima u Baranju su izvorno donijeli naseljeni Mađari, a s vremenom su i ostali Baranjci preuzeli taj način kuhanja. Za sada već i jedan ugostiteljski objekt na svojem jelovniku ima grah iz prisnih lonaca. Zadnji dan vikenda u većini kopnenih predjela prevladavat će pretežno sunčano vrijeme uz ponajviše malu naoblaku. Pravom ljetnom danu pridonosit će i visoke temperature, a u najtoplijem će dijelu dana posvuda biti vrlo toplo, nerijetko i vruće. Vjetar će okrenuti na južne smjerove, u unutrašnjosti će zapuhati slab jugozapadnjak, a u Slavoniji i južni vjetar. Jutarnje temperature kretat će se od 14 do 20 Celzijevih stupnjeva na kopnu, a danju će u cijeloj zemlji biti između 26 i 33 Celzijeva stupnja. Toliko u subotnjem dnevniku Osječke televizije. Ugodan vam ostatak večera.